Snažno nevrijeme jučer je pogodilo i Beograd. Vodena bujica tekla je ulicama grada, a posebno uzbudljivo bilo je na Banovu brdu, gdje je voda odnijela jednog nesretnika, ali sva sreća, tu su bili hrabri susjedi. Evo, pogledajmo. Neizir za Ugu Valjevski i Toša Jovanovića. Ovdje čovek, se! Ovamo, ovamo! Bravo! Bravo, momci! Ovo je skoro bilo za Plavo vrpcu vjesnika. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Ugodan nastavak večeri.